Split je utakmicu protiv Rijeke dočekao bez 3 standardna igrača. Uz ozlijeđenog stopera Vidića, zbog kartona nisu nastupili Milović i Bučan. U posljednjih 5 utakmica pobjedili su samo jedanput, a poraz u prošlom kolu od Dinama označio je kraj niza nepobjedivosti na domaćem terenu. Riječani su također u krizi, no trener Skorja najavio je kako neće igrati na bod. Prvu priliku na utakmici u 21. minuti Split je pretvorio u pogodak. Slobodan udarac loše je izveo Rašić, no nakon ponovo ubačene lopte odlično se snalazi Golubović. Prebacio je na drugu vratnicu i Romano Bilinović dovodi Split u vodstvo. Rijeka pokušava uzvratiti preko Štroka, ali udarac je preslab. U 44. minuti odlična kombinacija Križman-Đalović, no Vuković je na mjestu. S rezultatom 1:0 odlazi se na odmor. Na početku drugog dijela udarac iz kuta za domaće. Obilinović centrira, no Šimić ne uspijeva s 2 metra ugurati loptu u mrežu. U 51. minuti Golubović ubacio za Vitajića, koji puca ravno u ruke dobro postavljenog Lisjaka. Nakon toga Rijeka preuzima igru. U 65. minuti Đalović odigrao odličnu loptu za Štroka, koji je siguran realizator, 1:1. Samo 10 minuta poslije 11-terac za goste. Budiša čini prekršaj u 16-tercu, a siguran izvođač je Radomir Đalović. Preokret na Parku mladeži trajao je samo 4 minute. Vitajić ubacio loptu u 16-terac, najbolje se snalazi Joško Parač i rezultat je ponovo izjednačen. Kad su svi već mislili da će tako i završiti, u prvoj minuti produžetka šok za domaćine. Đalović se otkrovao stoperu Splita Šimiću, zaobišao Vukovića i pogađa za pobjedu Rijeke. Mislim da smo utakmicu dobro otvorili i poveli smo 1:0, da smo imali poslije toga neke prilike, nismo iskoristili, da je Rijeka pokušala igrati sa dugim loptama, da je to i uspjelo. Sigurno da nedostatak pojedinih igrača se nas osjetilo na ovoj utakmici, međutim mislim da nismo zaslužili izgubiti, međutim ovo je nogomet. Mislim da još ovo je jedna pouka kako se igra u prvoj ligi, da ipak još pojedini moji igrači treba učiti i stvarati iskustvo na ovakvim utakmicama. Pa odlična utakmica, mi jednostavno prelomilo se jer smo mi jednostavno nekako vjerovali smo da se možemo vratiti jer smo imali ovih par utakmica puno šansi. Mi dobijemo gol skoro iz svake šanse protivnika, ja sam rekao igračima da vjeruju da se mora okrenuti. Bili smo na kraju sretni i spretniji, mislim da smo zasluženo pobjedili odličnog Splita s odličnim trenerom i s odličnim igračima i mislim da je ovo polako naš jedan povratak, posebno na planom samopouzdanja pred Kup, pred Dinamo i pred Dragovoljac.